Stotinjak žena i djece iz ratom pogođene Ukrajine mir i sigurnost pronašli su u Međugorju. U ovo Marijansko svetište brojni od njih dolazili su i prije. Ipak Natalija Dmitrenok je sa svoje dvoje djece u Međugorje stigla po prvi put. Nada se kako će se rat ubrzo završiti i kako će uskoro vidjeti svog muža i roditelje koji su ostali u Ukrajini. Došli smo u Međugorje jer u našoj zemlji trenutno ratno stanje. Ja i moja djeca se jako bojimo. Osjećamo se veoma dobro u Međugorju i ovdje molimo svaki dan za mir u našoj zemlji, za naše ljude, roditelje i prijatelje koji su ostali u Ukrajini. U Ukrajini je trenutno teška situacija. Mi se molimo, molimo i molimo kako bi ova situacija završila i da se ovaj rat završi. Because in Ukraine situation very difficult now. Crveni križ pomaže domaćinima koji su primili izbjeglice iz Ukrajine. Svakodnevno im pomažu s odjećom i svi potrebnim stvarima, a i svi mi možemo pomoći. Sad za sada i postoji taj jedinstveni broj apel da se zove da se prikupljaju novci. Sad to je to za sada. Evo sad ćemo vidjeti kako budu dalje problemi. Mi skupljamo odjeću i ovo što nam kažu da im je konkretno potrebno. Ja sam u kontaktu sa privatnicima ovdje iz Hercegovine, nadamo se da ćemo i po tom pitanju nešto postići. A humanitarni broj je 17023, a građani mogu donirati 2 marke. U Međugorju se svakodnevno moli za mir u Ukrajini, a brojni hodočasnici stigli su iz udaljenih krajeva kako bi došli u ovo Marijansko svetište. Nikol iz Njemačke vozila je 10 sati kako bi došla ovdje. We see it in the television every day. Svaki dan to vidimo na televiziji. Strašno je. Mnogo djece i mama dolaze i žele da ih se zaštiti u našim zemljama u Europi. Pomažemo im mnogo i dajemo im dom. Veoma je strašno i molim vas, molite se za ove ljude i sve dobre ljude u cijelome svijetu. Ako se invazija Rusije na Ukrajinu nastavi u Međugorje i cijelu Hercegovinu, moglo bi doći još ljudi bez krova nad glavom. Iz Crvenog križa pozvali su na solidarnost i da svi zajedno pružimo podršku ukrajinskom narodu.